Evo, lijepi pozdrav svima. Dakle, danas ćemo govoriti o sustavu civilne zaštite u gradu Zagrebu i našim iskustvima i kako to poboljšati. Dakle, ja moram reći da moja iskustva sa civilnom zaštitom u vrijeme potresa nisu bila dobra. Kao čovjek koji je bio na terenu od početka potresa, na sam dan potresa i poslije, taj sustav je bio spor i neučinkovit. Dakle, mi navijači koji smo dobivali poruke, dakle, da se trebamo pojaviti na određenom mjestu i očistiti potresom pogođeno područje, bili smo na tim mjestima u roku od sat vremena. Imali smo zborno mjesto gdje smo se nalazili, dobivali smo adresu, tamo smo došli za prilike sat vremena, počistili smo to i vratili se u svoj kvart. Samo ću vam reći jednu sliku kako je taj sustav spor i neučinkovit, za što nisu odgovorni volonteri civilne zaštite, nego sam sustav, je činjenica da na jednom dijelu kada smo mi došli na svoje zborno mjesto i kada smo se uputili u grad na potres pogođeno područje, dakle, nakon nekoliko sati smo se vratili u kvart i na istom mjestu našli smo volontere civilne zaštite koji su tamo još uvijek čekali neki potpis i nisu otišli na mjesto gdje trebaju zapravo čistiti. Dakle, to treba mijenjati i na nacionalnoj razini i na lokalnoj razini i mi ćemo zajedno sa svojim ljudima u Saboru pokrenuti i promjenu u sustava civilne zaštite i na nacionalnoj razini. Još jedna tema koja je aktualna, koju dobijamo sa terena je da roditelji i odgojitelji u kojima smo u direktu kontaktu, ja konkretno kao profesor, jednostavno ne upisuju svoju djecu u vrtiće, nema mjesta u vrtićima. Dakle, ti roditelji zapravo niti ne mogu tražiti posao, a moraju pronaći posao da bi od nečega imali živjeti, dok ne nađu mjesta u vrtićima. Konkretno, jedna samohrana majka mi je javila da je podnijela zahtjev u vrtiću u Stenjevcu i da već mjesec dana čeka odobrenje da se dijete primi u vrtić, ne može tražiti posao, jer je zapravo nema tko čuvati djecu. Ekipa iz Možemo ima jedan plan, a to je da se mjesni odbori pretvaraju u vrtiće. Takve zahtjeve imamo u gradskoj četvrti Stenjevcu i Dubrovi i moram reći da su ti prostori toliko neadekvatni za vrtiće, da je to zapravo smiješno. Dakle, oni misle jedan mjesni odbor koji ide direktno na ulicu Staroj Samoborskoj, koja je jedna od najprometnijih ulica u gradu Zagrebu, pretvoriti u vrtić. Vrtići imaju svoje zakonitosti, kako treba izgledati sanitarni čvor, dvorište i to, i vrtić ne smije biti direktno na ulici. Međutim, oni ne odustaju od tih svojih zahtjeva i na silu na neki način mjesne otpade žele pretvarati u vrtić kako bi se popunila ta mjesta. Dakle, pozivam gradonačelnika Tomaševića da počne ispunjavati ono što je obećao, a to je da djeca u vrtiću će sva biti upisana i da ova mjera roditelja odgojitelja koju je ukinuo neće utjecati na neupisanje djece u vrtiće. Hvala.